Evo, ovo je slikaće, bar ne, ništa. Okupili smo se danas ovdje kako bi pokazali svoje nezadovoljstvo upravljanje nacionalnim parkom Krka. Znači, 2019. godine izašao je pravilnik koji nama ne ide na ruku. Zabranjeno je kupanje ispod skalinskog buka i na svim ostalim dijelovima, osim na tri dijela, kod Visovca, Roškog slapa i Remetića. I zabranjeno je kompletno ribolova. Mi se kao lokalci koji godinama tu i stoljećima živimo, s tim ne slažemo i tu su naši djedovi i bake od pamtivijeka koristili Krku, iskorištavali je i od nje živili. Danas je došlo do situacije da se ta Krka nama otuđuje i da mi od tega više nemamo nikakve koristi. Znači, u nacionalni park Krka uđe godišnje milijun ljudi, većinom kroz ulaz Lozovac, a tu niti jedna kula ne ostane, nek sve ide dalje. Mi se s ovim više ne slažemo i smatramo da je zabrana kupanja kap koja je prilila čašu i da se nešto treba mijenjati, da treba postaviti nekakva suradnja, nekakav kompromis, nekakav dogovor. I u svrhu toga smo krenuli skupljati peticiju od Knina do Šibenika u svim mjestima uz Krku. Znači, odaziv je jako velik, lokalno stanovništvo je nezadovoljno, svi imaju riječi kontra Krke, svima nešto smeta i sad proces prikupljanja peticije u tijeku. Planiramo to raditi još 4-5 dana, iza toga izlazimo u svim novinama i idemo s tim na županiju, nacionalni park, da pokažemo da nas ima, da to nije samo hir Lozovca, nego da je to grupa ljudi od Knina do Šibenika. Ja se nadam da nas svi podržavaju i kroz 15-20 dana planiramo organizirati prosvjed i upoznati javnost sa situacijom. Evo, pozdrav, prvo se zahvalio svima koji su se odazvali ovome pozivu. Dakle, ja sam kao predsjednik mjesnog odbora, apsolutno podržajemo sve ove točke koje smo u konstantno ovih zadnjih godina i zadnjih dana tražili određene točke da nam se ostvare. Međutim, nažalost, nekako ide to presporo. Smatramo da za upravljanje zaštićenim područjima je vrlo važno lokalno stanovništvo, odnosno lokalna zajednica, da ona mora biti ključan faktor i ključan čimbenik svih potrebnih operacija, odnosno funkcija koje su važne za samo zaštićeno područje, i mislim da je to važno za jedan zalog za budućnost, ne samo nama, nego budućim generacijama koje dolaze, i nadam se da ćemo to ostvariti na najbolji mogući način. Bili smo na dva razgovora sa predstavnicima javne ustanove Nacionalni park Krka i sa ravnateljima iz ministarstva i napokon je postignut neki dogovor što se tiče izlova invazivnih vrsta ribe, konkretno štuke, ali način na koji je to trenutno provedeno je jako loše i smatramo da to ne zadovoljava ovo što mi želimo. Znači, štuka je dozvoljena izlov za vikend, ovaj zadnji u 6. mjesecu, iako je ravnatelj ministarstva rekao da trebamo kroz cijeli 6. mjesec vršiti izlov. Zabranjen je izlov štuke sa mula, iz broda, iz čamca, sa obale i plaže, tako da mi ne znamo odakle bi mi tu štuku trebali loviti, jer bi trebali ulaziti u ševare, oblačiti odijela i na koji način da se vrši taj izlov. Sama ravnateljica na prvom sastanku na temu štuka rekla je da smo se uvatili ribe koje u nacionalnom parku ima vrlo malo, da bi jučer izašao članak da se izvadilo 50 komada od nekoliko ribiča koji su prisustovali tome skupu. Danas je kraj mjeseca. Evo, Bogu voli govoriti. Zona.
na sastanku na kojem smo bili sa gospodinom iz ministarstva, lokalno stanovništvo je optuženo da smo mi kontra zaštite prirode. Pa ovim putem se moramo ograditi da mi nismo kontra zaštite prirode, ne smo mi kontra zaštite prirode na način na koji oni provodu. Znači, zaštićuju sedru, a držu željezne podupirače u sedri. Dijelovi drvenih mostića plutaju po rijeci Krki, ulivaju gorivo i koriste brodove koji zato nisu adekvatni itd. itd. I samo ovim putem želim naglasiti da je najveća zaštita rijeke Krke bila kad je uz nju i s njom živjelo domicilno stanovništvo. Krka je mati, nećemo